nije dan kad se daruje nježni spol. 8. mart je dan kada se prisjećamo na borbu čikaških radnica i radnica koje su se borile i za proširenje prava glasa, ali i za proširenje radničkih prava. To je dan kada govorimo o potrebi radnica za višom plaćom, za sigurnijim radnim uvjetima, za boljim životom. To su prepoznale i ženske udruge diljem Hrvatske koje danas organiziraju marš, a u Zagrebu će se održati pod naslovom i pod sloganom, znači danas marš, sutra štrajk, jer im je jasno da ženskih prava ne može biti bez izjednačenja materijalnih prava, izjednačena plaća, radnih uvjeta i uopće mogućnosti da se radi. A da vladajući koriste ovu situaciju, prvo epidemije pa sada ratnih uvjeta, kako bi još više unazadili radnička prava, svjedoči i situacija sa novim zakonom o radu. Čim se slegne ova prašina oko Aladrovićevog skandala, optužbe da je namješto radna mjesta, vratit ćemo se zakonu o radu koji se piše već 2 godine. Slikovito ću vam opisati što će to značiti za žene ukoliko se ovaj zakon prihvati. Žene će biti prisiljene raditi na pola radnog vremena jer navodno ne mogu obavljati sve ono što poslodavac od njih traži, a ako se implementira novi zakon o radu, on će doslovno moći tražiti da radnica bude dostupna 24 sata dnevno. Dok se, znači, Europa i svijet okreće inicijativama prava na isključenje, right to disconnect, naš novi zakon o radu praktički u potpunosti fleksibilizira radno vrijeme i uvodi upravo mutne termine određenog, dakle, usmjerenja, pa ću vam reći, to se zove, znači, radno vrijeme koje je u potpunosti nepredvidljivo. Znači, pojavljuje se predvidljivo, djelomično predvidljivo i sada u potpunosti nepredvidljivo radno vrijeme koje će digitalnom tehnologijom omogućiti da radnica bude dostupna 24 sata dnevno. Poslodavac nema obavezu obavješćivanja o radnom vremenu i radnom rasporedu tjedan dana prije, nego kako se to u zakonu kaže u razumnom roku, bez da se objasni što zapravo znači razumno. Ona će raditi od kuće na pola radnog vremena i na plaći, pola plaće zato što će poslodavac reći da ona nije dostupna cijeli dan. A zašto ona neće biti dostupna cijeli dan? Pa zato što će brinuti o svojoj djeci, o svojim starijim ukućanima ili o vlastitom zdravlju, jer se zakonom o radu omogućava pod navodnike, da radnica koja ima takve obaveze, odnosno radnik, ali uglavnom su to radnice, pređe na pola radnog vremena i naravno i pola plaće. Takva situacija je vrlo zgodna za vladajuće, gdje radnice preuzimaju cijelu brigu, znači, za svoju djecu, za svoje starije, znači cijelu tu socijalnu brigu koje se država u potpunosti odriče. S druge strane, radnica neće raditi manje, nego će samo biti još dostupnija svojem šefu. Godišnji radnica neće dobiti u izvanrednim uvjetima, zato što je u zakonu takvi izvanredni uvjeti kao epidemija, potres i slično, su određeni kao onaj okvir u kojem poslodavac može prisilno poslati na godišnji odmor radnika i radnicu. Isto tako u ovom zakonu o radu radnica koja je trudna ili ima dijete do 3. godine života neće biti izuzeta od noćnog rada. To je taj mračni okvir u kojem se nalazimo i koji će u svakom slučaju prije ili kasnije doći i u ovaj Sabor na glasanje i na raspravu. Zato se ovdje osvrćemo, znači, na pravo žene da brani svoje, znači, radno mjesto. Kad govorimo o radnicama, govorimo i o umirovljenicama koje su živjele od svoga rada i o nezaposlenima koje žele živjeti od svoga rada, ali nemaju za to priliku. Uz niz drugih stvari koje su vrlo nezgodne za žene u ovom novom zakonu o radu, od niza situacija u kojima će i ukrajinske, znači, izbjeglice biti, da tako kažemo, upogonjene u snižavanje cijene radne snage, upozoravamo da su radnice danas, kao i početkom 20. stoljeća,
pozvane da izađu na ulicu i da brane svoja prava, i to i ona prava koja su davno izborila, zato što nas ženska borba uči da nijedno pravo nije stalno niti nepovredivo i da se uvijek iznova treba braniti. Zato pozivamo sve da nam se pridruže danas na tom 8. martovskom maršu. Hvala svima.